U večerašnjem dnevniku donosimo, oko 22,5 milijuna kuna vrijedni su danas potpisani ugovori za dogradnju i rekonstrukciju vodoopskrbnih cjevovoda na području Martinšćice, Mažeri, Glavani, Ledine, Šubati i Raspelje s pratećim radovima na gradnji sanitarne kanalizacije na području općine Kostrena. U danima kada Medicinski fakultet Sveučilišta u Rijeci, na kojem studira više od 1000 studenata, obilježava svojih 60 godina postojanja, u Hrvatskom narodnom kazalištu Ivana Plemenitog Zajca održana je promocija 180 diplomiranih studentica i studenata medicine, dentalne medicine i sanitarnog inženjerstva. I do kraja dana vrijeme bez promjene, pretežno vedro i ugodno, temperature zraka uvečer do 12, noć do 8 stupnjeva Celzijusa. I srijeda nas na Kvarneru očekuje vedra. Temperature zraka biti će od jutarnjih 8 do najviših dnevnih 14, uvečer 11, a noć sa 8 stupnjeva Celzijusa. U salonu grada Rijeke potpisani su ugovori za dogradnju i rekonstrukciju vodoopskrbnih cjevovoda i sanitarne kanalizacije na području općine Kostrena. Riječ je o investiciji vrijednoj oko 23 milijuna kuna. Samo da podsjetim da se u ovom trenutku, dakle u ovoj godini, na području što grada Rijeke, što okolnih općina realizira negdje oko 184 milijuna kuna investicija u vodoopskrbu i odvodnju. A na sve te dosadašnje investicije nadovezuje se i ulaganje u rješavanje vodoopskrbe na području općine Kostrena. Najbolji način da pokažemo kako smo mi i do sad, iako neformalno, zamišljali riječku aglomeraciju, a evo od nedavno imamo i formalizirano postojanje te riječke aglomeracije i cilj nam je da upravo kroz ovakve projekte, koristeći dakle i naša financiranja iz naših proračuna, sredstva iz Hrvatskih voda, kao i sredstva iz europskih fondova, iskoristimo za podizanje kvalitete života svih građana na području riječke aglomeracije. I evo, drago mi je da danas onda mogu i osobno svjedočiti potpisivanju još jednog velikog ugovora, a neću ponavljati što sam već više puta i rekao, da nas u stvari u narednom razdoblju, odnosno u narednih godinu, dvije, očekuje još gotovo 2 milijarde novih investicija u sustav odvodnje i vodoopskrbe. Danas potpisani ugovori za radove na sustavu javne vodoopskrbe dio su projekta vodoopskrbe visinske zone Kostrena i čine njegovu drugu fazu. Prema riječima načelnice općine, riječ je o projektu od iznimnog značaja. A to je voda u općini Kostrena. Malo je i neobično da ja kao načelnica sam se susrela sa tim problemom u 21. stoljeću, a da smo imali dijelove Kostrene bez vode. Ovim projektom mi to rješavamo i teško je bilo objasniti nekome da ste načelnica općine koja ima visoki indeks razvijenosti, veći od državnog prosjeka, i da ste jedna od najrazvijenijih općina, a da nemate vode u pojedinim dijelovima. Tako da, bez obzira gdje potpisujemo ovaj ugovor, važno je što potpisujemo, a samim time na neki način i rješavamo jedan od kontinuiteta u općini Kostrena, koji u svojoj 20-godišnjem od svog osnutka neki problemi nisu bili riješeni, a evo, voda i kanalizacija je nešto od životne važnosti. Tako da, još jednom sa velikim zadovoljstvom danas u Rijeci potpisujem ovaj sporazum i vidimo se nekom prilikom drugom u Kostreni, jer još Kostrena vapi za nizom projekata koje nismo i koje, odnosno, moramo još napraviti. Ugovorima je predviđena gradnja i rekonstrukcija oko 6,2 km tlačnih, transportnih i opskrbnih vodovodnih cjevovoda s odgovarajućim građevinama. Što se tiče ovog projekta, reću u najkraćim crtama da je to projekat koji sadrži 6,2 km do gradnje i rekonstrukcije tlačnih, transportnih i opskrbnih vodovodnih cjevovoda i izgradnju 2,4 km sanitarne kanalizacije. Ukupna vrijednost je 22,5 milijuna kuna bez poreza na dodanu vrijednost i financiranje ide iz programa Hrvatskih voda u iznosu 90% kroz zajam Europske investicijske banke i zahvaljujemo se Hrvatskim vodama na neki način što su uvijek
financirali naše projekte koje smo uvijek uredno pripremili u smislu građevinske dozvole i u smislu pravno-imovinskih odnosa. Sa tom sanitarnom kanalizacijom koja će se dodatno graditi vodoopskrbnim sustavom dobit ćemo 110 vodovodnih priključaka novih i u kojem jedan dio će biti manje rekonstruiran i 55 kanalizacijskih priključaka. Projekt vodoopskrbe Visinske zone Kostrena financira se u 90% iznosu putem programa Hrvatskih voda. Od načelnice općine Kostrena smo čuli da još uvijek ima područja koji i kuća koje nemaju vodoopskrbu. Mi smo zaista protekle 4 godine napravili puno na tom planu u cijeloj Republici Hrvatskoj, tako da smo mogućnost priključenja podigli sa 84% na današnjih 94%. Nisu još svi 94% priključeni, priključenost je nešto ispod 90%, ali u narednom razdoblju ćemo svakako raditi na tome. Naravno da nije moguće postići 100% priključenje, jer mnoge kuće su na takvim mjestima da se to zaista ne isplati, ali ove kuće u Kostreni zaista treba priključiti. U danima kada Medicinski fakultet Sveučilišta u Rijeci, na kojem studira više od 1000 studenata, obilježava svojih 60 godina postojanja, u Hrvatskom narodnom kazalištu Ivana Plemenitog Zajca održana je promocija 180 diplomiranih studentica i studenata medicine, dentalne medicine i sanitarnog inženjerstva. Naš fakultet, već vrapci vjerojatno u gradu Rijeci znaju da postoji već 60 godina, osnovan je 1955. godine, zahvaljujući prije svega entuzijastima iz ovoga kraja, ali i ljudima iz Medicinskog fakulteta u Zagrebu. I to je nešto na čemu zaista moramo biti zahvalni i to je bio prvi fakultet izvan sveučilišta u Zagrebu, tako da na to možemo biti ponosni. Danas na ovom fakultetu studira preko 1000 studenata na preddiplomskoj i diplomskoj razini, a još sigurno njih 500 do 600 na doktorskim, odnosno poslije diplomskim studijskim programima. Fakultet je živo tkivo i fakultet je nešto što se stalno mijenja, ono se mora prilagođavati novim okolnostima, novim uvjetima, novim tehnologijama. Količina znanja koja se danas proizvodi u svijetu je enormna i to je nešto što traži stalnu promjenu i naših nastavnih programa, ali naravno i onih koji sudjeluju u procesu nastave, to znači i nastavnika i studenata. I ono što je naša najveća vrijednost i ja mislim da je to nešto što treba posebno istaknuti jesu upravo naši studenti. Upravo sada u pozadini čujemo njihov kulturni program, oni su naše bogatstvo i to je nešto na čemu zapravo i ne samo fakultet nego i grad Rijeka i županija i cijela naša domovina pa i šire od toga treba i mora bilježiti zapravo svoj budući razvoj i budući rast. Kakva budućnost očekuje sve te mlade ljude, diplomante koji sada sa diplomom kreću na tržište rada, pokazati koliko vrijede? Hoće li ostati u Hrvatskoj ili krenuti prema inozemstvu? Moje osobno mišljenje je moja poruka svim mladim ljudima koji razmišljaju o odlasku vani. Ostajte ovdje, jer sada nam može izgledati da je negdje trava zelenija u tuđem dvorištu, ali činjenica je da je domovina samo jedna i činjenica je da samo si na jednom mjestu kod kuće. A što se tiče njihove perspektive, ona će ovisiti o svima nama. Mi ne smijemo više dozvoliti, mi ne smijemo više čekati da nam netko nešto da, nego moramo sami tražiti uvjete, formirati uvjete da bismo mogli živjeti i raditi. Ja sam siguran da u Hrvatskoj postoji i velike mogućnosti, da u Hrvatskoj postoje brojni ljudi koji su kvalitetni i da ova država ima perspektivu. Pa tako s njom i ovi mladi ljudi koje je danas bilo zaista prekrasno gledati na onoj pozornici. No hoće li dio njih možda naći i svoje mjesto u okviru sveučilišta u Rijeci? Ne da hoće, nego mora. Mora naći mjesto na našem sveučilištu, počevši od našeg fakulteta, ali naravno i na svim ostalim članicama. Danas znanost i struke više nisu onako strogo podijeljene kao što su bile nekada. Dakle, danas je znanost interdisciplinarna. Tu nema više podjele na matematiku. Doktoru treba matematika, statističaru treba nekako temeljno znanje iz biomedicine i da ne nabrajamo dalje. Jel? A to je nešto što zapravo jeste i strategija razvoja našeg sveučilišta i naravno i naša strategija Medicinskog fakulteta da idemo upravo u tom smjeru. Albert Einstein je nešto rekao jednom, a to je da um funkcionira kao padobran.
radi jedino ako je otvoren. Prema tome, trebamo otvoriti um i tada će on proraditi, a ja vjerujem da imamo i mogućnosti, i znanja, i kapaciteta. Interes studenata za medicinski fakultet u Rijeci ne jenjava. Potvrđuje to i sam dekan. Studij medicine je uvijek interesantan, studij dentalne medicine isto tako. A mi sada učinimo sve što možemo da i studij koji možda još nije dovoljno zaživio, ali već postoji 25 godina na našem fakultetu, to je studij sanitarnog inženjerstva. To je studij koji je komparabilan sa brojnim studijima u nekim zapadnim zemljama, a koji se zapravo brinu za okolišno zdravlje. I to je nešto što svakako predstavlja jedan vrlo interesantan izazov pred naše buduće studente. A što se tiče dolazaka izvana stranih studenata, mi ćemo pokušati napraviti sve. Dakle, internacionalizacija, međunarodna prepoznatljivost je jedna od odrednica i našeg sveučilišta i našeg fakulteta. Mi ćemo napraviti sve da čim prije osposobimo studij na engleskom jeziku, studij medicine na engleskom jeziku, kako bi upravo privukli ljude iz drugih krajeva, tako da više ne odlaze naši ljudi vani, nego da stranci dolaze ovdje i možda i ostaju i daju svoje nekakve obole razvoju naše države i našeg kraja. A što kažu sami diplomanti? Diploma je u rukama, no što dalje? Što se tiče nakon studija, ono što preostaje ili dovršiti ovaj pripravnički staž i odraditi državni ispit, a onda jednostavno će postojati mogućnost ići dalje ili raditi na hitnu medicinu ili kao obiteljski liječnik ili dalje ići na specijalizaciju, ovisno kako kome. Neki dinamični posao, možda koji uključuje i rad u laboratoriju, zato i jesam upisala ovakav znanstveni studij, ali i kontakt sa ljudima, vidit ćemo što bude. Danas se u 12 sati u galerijskom muzejskom prostoru Sveta Srca okupilo kao i svake godine mnoštvo uzvanika, od županijskih i gradskih pročelnika, vijećnika, predstavnika vojske, policije, državne uprave pa do predstavnika manjina, medija te drugih gostiju, sve kako bi učestvovali na tradicionalnom prijemu Istarske županije i grada Pule u povodu predstojećih blagdana. Svečanost je otvorila ženska vokalna skupina Teranke s skladbom Brune Krajcara Balun, a program je vodila Jelena Vitasović. U svom govoru istarski župan Walter Flego istaknuo odlične rezultate u ovoj godini, za koje smatra da su posljedica dobre suradnje svih sektora. Mi smo u ovoj 2015. godini uspjeli realizirati cijeli niz različitih projekata. Naravno, na prvom mjestu izdvajam početak gradnje opće bolnice u Puli, ali isto tako ove godine otvorili smo i studentsku menzu i studentski dom na sveučilištu. Uspjeli smo otvoriti sustav navodnjavanja Valtura, ali i iz europskih projekata cijeli niz financiranih objekata. Tu bi naravno izdvojio bike park u Tribanu, posjetiteljski centar Herman Potočnik ovdje na Kaštelu, izdvojio bi centar za popularizaciju znanosti, Speleovu kuću u Vodicama, odnosno općini Lanišće itd. Što želim reći? Pa želim reći da smo uspjeli u različitim sektorima cijeli niz projekata realizirati, ali ono što je meni važno, u svim dijelovima Istre. Po principu teritorija zaštitili smo istarski pršut, istaknuo je Flego, te na kraju svog govora oštro osudio odluku slovenske vlade o postavljanju žice na slovensko-istarskoj granici. Zato ja i ovom prigodom pozivam slovenskog premijera da prestane sa takvim dizanjem ograde i treba nam sljedeće godine dizanje suradnje, rad na suradnji, a ne dizanje ograda ovdje u Istri. S tim mišljenjem složio se i gradonačelnik Pule Boris Miletić, koji se prisjetio i manje lijepih trenutaka u ovoj godini, kao što je prerani odlazak bivšeg gradonačelnika Pule Igora Štokovića. Naglasio je Miletić kako su pozitivni turistički rezultati i knjiga narudžbi koja je popunjena za 4 godine unaprijed pulskog brodogradilišta Uljanik neki od dokaza da smo prevazišli iz teške krize, te istaknuo što nas očekuje u 2016. godini. Rekao bih, jedna izazovna godina u kojoj nas čeka nastavak izgradnje infrastrukture, dakle temelja razvoja našega grada. Tu želim posebno istaknuti nastavak izgradnje pulske zaobilaznice u četvorotračnom režimu, konačno početak uređenje Trga kralja Tomislava, dakle sigurno ono što je građanima Verude jako bitno.
I ono što mnogi čekaju, rekao bih, već više od 30 godina u našem gradu, to je početak izgradnje zatvorenog javnog bazena. Evo, mislim da su to izazovi za nas, ali vjerujem da ćemo ih uspješno privesti kraju, kao što smo do sada započete investicije završavali. Iako privatni projekti, podsjetimo da su u Puli krenuli pripremni radovi za izgradnju jednog trgovačkog centra kod Bile, a uskoro bi trebali krenuti i za onaj sljedeći na području bivšeg kamenoloma Max Stoja. I istarski župan i pulski gradonačelnik zahvalili su vladi na dosadašnjoj podršci, a kako bi ostali jedna od najuspješnijih regija, regija primjer, pozvali su i buduću vladu da prepozna i podrži buduće projekte, jer što je dobro za Istru, dobro je za čitavu Hrvatsku. Evo nekoliko riječi o vremenu. Na području Kvarnera danas posvuda umjereno do pretežno vedro. U 13 sati temperature zraka iznosile su u Rijeci, Rabu, Malom Lošinju i Malinskoj 12, Senju 13 stupnjeva Celzijusa. Tlak zraka 1027,2 hektopaskala, vlažnost 85%. Puše slab sjeverozapadni vjetar. I do kraja dana vrijeme bez promjene. Pretežno vedro i ugodno. Temperature zraka uvečer do 12, noć do 8 najviših stupnjeva Celzijusa. I srijeda nas na Kvarneru očekuje vedra. Temperature zraka biti će od jutarnjih 8 do najviših dnevnih 14, uvečer 11, a noć sa 8 stupnjeva Celzijusa. Nastavak vedrog ugodnog prosinačkog vremena i u četvrtak. Temperature zraka kretat će se od jutarnjih 8 do najviših dnevnih 14, uvečer do 12, a noć sa 8 stupnjeva. Puhaće slab sjeveroistočni vjetar.